a svijet ide nizbrdo radi toga što je pohlepa prevladala, a radnika i čovjeka se više u tome ne primjećuje, što znači da treba očito taj radnik, taj čovjek dignuti svoj glas. Slušao sam na televiziji, da. Još je u biti javno raspravo. Ja sam čak i gledao. Ja sam gledao djelomično, nema se tu kaj gledao. Hvala vam lijepa što smo se danas ovdje okupili. Prema dogovoru sada ćemo krenuti prema svojim odredištima. Hvala i vidimo se ponovo.